Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje predljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima ovu prispodobu. Čovjek, polazeći na put, dozva sluge i dade im svoj imetak. Jednomu dade 5 talenata, drugomu 2, a trećemu 1. Svakomu po njegovoj sposobnosti. I otputova. Onaj koji je primio 5 talenata, odmah ode, upotrijebi ih i stekne drugih 5. Isto tako i onaj sa 2 stekne druga 2. Onaj naprotiv koji je primio 1, ode, otkopa zemlju i sakri novac gospodarov. Nakon dugo vremena dođe gospodar tih slugu i zatraži od njih račun. Pristupi mu onaj što je primio 5 talenata i donese drugih 5 govoreći. Gospodaru, 5 si mi talenata predao, evo drugih sam 5 talenata stekao. Reče mu gospodar, valjaš slugo dobri i vjerni. U malome si bio vjeran, nad mnogim ću te postaviti. Uđi u radost gospodara svoga. Pristupi i ona iz 2 talenta, te reče. Gospodaru, 2 si mi talenta predao. Evo druga sam 2 talenta stekao. Reče mu gospodar, valjaš slugo dobri i vjerni. U malome si bio vjeran, nad mnogim ću te postaviti. Uđi u radost gospodara svoga. A pristupi onaj koji je primio 1 talenat, te reče. Gospodaru, znadoh te, čovjek si strog. Žanješ gdje nisi sijao i kupiš gdje nisi vijao. Pobojah se stoga, odoh i sakrih talenat tvoj u zemlju. Evo ti tvoje. A gospodar mu reče, slugo zli i lijeni, znao si da žanjem gdje nisam sijao i kupim gdje nisam vijao. Trebalo je dakle da uložiš moj novac kod novčara i ja bih po povratku izvadio svoje s dobitkom. Uzmite stoga od njega talenat i podajte onomu koji ih ima 10. Doista, onomu koji ima još će se dati, neka ima u izobilju, a od onoga koji nema, oduzet će se i ono što ima. A beskorisnoga slugu izbacite van u tamu, ondje će biti plač i škrgut zubi. Hvaljen Isus i Marija, Gospodin ti dao svoj mir, dragi brate i draga sestro. Evo nas pod još jednom smokvom. Odlomak koji smo čuli, dobro nam je znan, dobro nam je poznat, to je prispodoba o talentima. Pođe gospodar i svakome ostavi 5, 3, 1 talenat. I znamo dalje ishod kako nam prispodoba kazuje i kako je opisano u ovom evanđelskom odlomku. I ono što se meni evo danas stavlja za razmišljanje i koje dijelim zajedno sa svima vama koji ovo gledate i pratite, pitanje jest na koje trebamo dati odgovor, ali ne odgovor riječima, nego odgovor svojim vlastitim životom, jest pitanje koja je tvoja zadaća u ovome svijetu, u ovome životu. Dakle, koja je moja zadaća, tvoja zadaća, koja je naša zadaća kao zajednice Kristovih vjernika. Neosporno je da svatko od nas posjeduje određene talente, da svatko od nas posjeduje određene darove koji su nam darovani kako bismo izgrađivali sebe, izgrađivali ovo društvo u kojem živimo i crkvu koje smo dionici. I povjereni su nam ti talenti. Kako i na koji način ćemo mi te talente iskoristiti, te darove koje nam je gospodin dao? Hoćemo li ih zakopati? Hoćemo li ih stavljati dalje i drugima dijeliti kako bi se i drugi mogli okoristiti, kako bismo ovaj svijet i ovo društvo i sami sebe na kraju krajeva izgradili u nešto ljepše, uvećali taj dar koji nam je gospodin dao po darovima drugih koji također imaju darove od gospodina. Evo, to su velika, značajna pitanja koja se stavljaju pred svakoga od nas.
Nemoj si samo dozvoliti da talenat koji imaš, a imaš ga, ne otkriješ. I ovaj naš život koji nam je darovan, kao možda najveći talenat koji imamo od Gospodina, jest zapravo otkriće kako bismo i u kojem pravcu mogli otkriti što nam je činiti sa našim životom. Vidite, draga braće i sestre, sveci koji su ostvarili svetost u svome životu, koji su stavljeni na čast oltara, gotovo cijeli svoj život su proveli propitkujući se: Gospodine, što želiš da ja učinim? Gospodine, što želiš da ja učinim danas za tebe, za tvoju crkvu, za svoju obitelj, za svoje društvo, za svoju djevojku, za svoga dečka, za svoga muža, za svoje dijete, za svoga oca ili svoju majku? Evo ti pitanja na koje moraš dati odgovor, rekoh u početku, ne riječima, nego životom. Nemoj samo dozvoliti, dragi brate i draga sestro, da potratiš talente, da potratiš vrijeme, da uzalud proživiš ovaj život, a nikad se ne zapitajući što ja mogu učiniti za druge, nego vječito kukajući što drugi mogu učiniti za mene. Evo to nam Isus ovom prispodobom o talentima poručuje i meni, i tebi, i svima nama.